Poštovani prijatelji, drage komšije, hvala vam na ovako iskrenom i toplom dočeku. Ja znam gdje sam došao i s kim se večeras dogovaramo oko onoga što treba da uradimo do 25. i kako da pobijedimo toga dana. Znam da sam došao među poštene, vrijedne i mudre ljude koji dobro razmisle prije nego kažu riječ, a kad je daju, onda je poštuju i dobro mjere. I zato sam i ja večeras došao. I zato sam ja večeras došao među vas, moje prijatelje i komšije, sa riječima razumijevanja, poštovanja i svega onoga što krasi vas i naše odnose decenijama unazad, a tako će biti u budući. Ja sam ponosan na to kako ste vi privrženi prvo svojoj porodici, a onda svojem kraju, svojem glavnom gradu i svojoj Crnoj Gori. To ste pokazali mnogo puta. Ne samo vi koji ovdje živite, nego i vaša braća, sestre, rođaci, kumovi, prijatelji širom svijeta. To ste najbolje pokazali 21. maja, kada ste dali značajan, možda odlučujući doprinos da danas imamo svoju Crnu Goru, svoju kuću i svoju adresu. I zato vam to, DPS, zato vam građani našeg glavnog grada i naša Crna Gora ne smije i neće zaboraviti, nego će poštovati i cijeniti. Tako se drži do riječi i tako se poštuje riječ. I zato vam moram reći da sve to što smo stvarali tada i prije i poslije tog datuma i našu državu i naš multinacionalni sklad i naš multivjerski sklad i naše jedinstvo i naše bratstvo i naša sloga, sve je to sada na određeni način pod znakom pitanja i sve to moramo ponovo da potvrdimo 25. maja ubjedljivom, sigurnom pobjedom ove koalicije. Ne samo zbog beranskog scenarija, a naravno i zbog njega. Siguran glas i sigurna jutrašnjost svih nas je samo ako se da povjerenje ovoj koaliciji. Samo sa pobjedom ovoj koalicije sve je to sigurno i sve to znači da se ide naprijed, a ne nazad. Jer dati glas koaliciji SDP pozitivna, to znači da taj glas može, kako oni kažu, vrlo lako i brzo zalutati u Demokratski front. A dati glas Demokratskom frontu, to znači ponoviti scenariju. Odnosno, dati glas SDP-u i pozitivnoj, to znači sigurno ucjenjivanje načina vršenja vlasti u Tuzimi i u Podolici. A mi hoćemo ne ucijenjenu, nego vlast koju treba da nosimo na svojim leđima, da snosimo odgovornost pred građanima kako je vršimo i da se ona provjerava nakon 4 godine. Samo tako smo sigurni da ćemo naprijediti i Tuzi, i Podolicu, i Crnu Goru. Za to tražimo vašu podršku. I ja ću vam dati večeras dva obećanja. Prvo, uz vašu podršku, uz vaš
predani rad svih narednih dana kao što smo radili prethodnih. Siguran sam da ćemo imati ubjedljivu i sigurnu pobjedu i u Tuzima i u glavnom gradu. I obećavam da ću svaki dan nakon 25. maja biti svaki dan, ako treba i svaki sat, sa vama da se dogovaramo kako da gradimo bolje Tuzi, kako da gradimo bolju Podolicu, kako da svi živimo u slozi i u ljubavi, kako da se posvetimo dobru svakoga kraja našeg glavnog grada i kako se posvetimo dobru svakojega našeg građanina. To vam obećavam i tome ću biti predan svaki dan čitavoga mandata od 4 godine. I još nešto, dogovorio sam sa budućim gradonačelnikom, našim prijateljem, doktorom Halilom, da u budžet gradske opštine za iduću godinu opredilimo posebnu stavku za sport i kulturu u Tuzi. Nema više FK Dečić da se muče ljudi koji vode taj klub oko obezbeđivanja sredstava za financije, za putovanja, za mladu selekciju, za seniore. U budžetu će biti opredijeljeno dovoljno sredstava za takmičenje svih sportista ovoga kraja, a posebno za FK Dečić, jedan od simbola Tuzi. I još nešto na samom kraju. Maj, 5. mjesec u godini, 25. dva za gradsku opštinu Tuzi, 5 za glavni grad. 5.000 glasova 25. za dvojku i za peticu. Hvala vam, srećno. Idemo dalje, zrelo, evropski. Hvala vam.